Gledalište Varaždinskog kazališta veliko je gradilište. Uskoro bi trebala biti dovršena 1,3 milijuna kuna vrijedna obnova od kojeg je grad Varaždin u svom proračunu osigurao polovicu sredstava. Projekt je to na čiju se realizaciju čekalo pola stoljeća. Ovo je vrlo važno napraviti s obzirom da zapravo radovi na pozornici, veliki radovi na pozornici nije bilo 50 godina. Mi ćemo sad imati jednostavno potpuno automatiziranu pozornicu, dakle sve će biti na gumb, neće više biti onih poteškoća koje smo do sad imali, dakle da se svako malo mehanika može pokvariti, proširuje se pozornica. Nakon toga ćemo ponovno zatvoriti na neko vrijeme kazalište i napraviti i kompletno uređenje ovoga dijela gledališta, tako da evo nakon što smo napravili one radove na energetskoj obnovi kazališta, to je bilo tamo 2007. i 2008. godine, uređenje sanitarnih čvorova, nakon što se ovdje radilo na cugovima, sad se radi pozornica i sa uređenjem gledališta mi ćemo zapravo potpuno zatvoriti obnovu kazališta i ja mislim da ništa nismo napravili u našem mandatu ove 4 godine, mislim da bi to bilo već dovoljno, jer stvarno je riječ o radovima koji se dugo nisu izvodili. Danas je stigla oprema koja će omogućiti i povećanje scene i gledališta, ali i izvođenje opsežnih glazbeno-scenskih dijela u kazalištu. To je jedan od najvećih u tehničkom smislu trenutno poduhvata u Republici Hrvatskoj. Obnova treba prije svega pozornicama, ja mislim, u većini hrvatskih kazališta. Varaždinu je bila nasušno potrebna i s ovim intervencijama ćemo napokon dobiti suvremenu pozornicu. Dakle, dobivamo napokon nakon 80 godina suvremenu orkestralnu rupu koja i daje mogućnost igranja glazbeno-scenskih dijela, kao što i daje mogućnost proširenja partera u gledalištu. Idemo, cugovi i rasvjetni park su obnovljeni, naravno radi se još na daljem obogaćivanju tehničkom i obnovi rasvjetnog parka, a iza nove godine očekujemo da će kompletno doći pozornica nova, tako da je pod pozornica ono što je nasušno potrebno, ono što su osnovni uvjeti za rad kazališta, napokon su, evo, nakon jako puno godina, a ususret velikoj obljetnici zgrade će biti napravljeni. Cjelokupna obnova kazališta započeta još 2008. staće ukupno oko 15 milijuna kuna, a za ove radove Ministarstvo kulture i medija izdvojilo 400 tisuća kuna. Ministarstvo kulture i medija već godinama kontinuirano sudjeluje financijski u obnovi Hrvatskog narodnog kazališta u Varaždinu. Tako je tijekom ranijih godina obnovljena koncertna dvorana, a isto tako i mnoge druge stvari u kazalištu, dok je ove godine sa 400 tisuća kuna Ministarstvo kulture financiralo radove na pozornici koje upravo imamo prilike vidjeti da su izvode i da su u tijeku. Radovi pred završetkom omogućit će potpunu automatizaciju za pozornicu. Ovo je samo jedan dio obnove glavne pozornice. Dakle, radi se o 3 platforme koje će služiti za orkestar. Dakle, one mogu biti na nivou podruma, na nivou gledališta i na nivou pozornica. Drugi dio obnove se odnosi na ovaj kompletan pod koji ćemo kompletno zamijeniti sa najboljim materijalom za takve stvari, to je oregonski bor, 4,5 cm debeo. I onda treća stvar je ovo nadstrplje koje je u lošem stanju, kao što je bila ovaj dio pozornice koji je novi, jer to je već statički bilo potpuno narušeno i od tud smo zapravo krenuli od sanacije statike, pa onda ovaj drugi dio koji se veže na to, a završit ćemo sa nadstrpljem, to je isto jedna ozbiljna intervencija. Zapravo ljudi misle da je pozornica su daske, a pozornica je jedan ozbiljan mehanizam. Inače, što se tiče ovih platformi, svaka ima 1600 kila, može nositi 500 kila tereta po metru kvadratnom, znači poprilično ima svaka oko 12 kvadrata i to je manje više to. To se samo pokreće gore dolje, može se zaustaviti na bilo kom položaju i zapravo omogućava velike varijacije na temu bilo za predstave, bilo za orkestar. Platforme su osmišljene, projektirane i proizvedene u Međimurskom Tehniksu. Mi smo dobili jedan
taj zadatak. Mi smo ga analizirali i zajedno u timu smo donijeli jedno rješenje koje će doista biti optimalno, koje će biti dugotrajno, funkcionalno i svi koji će na njemu sudjelovati će biti presretni. To je kapacitet negdje oko 100 osoba se može podići i spustiti, a to je doista na način kako mi to želimo. Dakle, ugradili smo znanje, tehnologiju i vještine koje će ovdje pokazati zapravo jednu dobro dijelu u kazalištu gdje će uživati Varaždinci pa i drugi gosti koji će biti u Varaždinu. Završetkom ovih radova kazalište će raspolagati s 4 potpuno odvojene scene, pa će se programi moći održavati na podrumskoj sceni, gledalištu u velikoj koncertnoj dvorani i klubu Europa Media. Radovi bi trebali biti završeni do početka nove kazališne sezone, a početkom iduće godine gledalište će ponovno biti zatvoreno zbog kompletnog uređenja.